Evo što se tiče korona mjera, Sabor se nekako vraća u normalu, sad po novom svi će opet zastupnici moći biti u sabornici uz masku. Sabor niti društvo se ne vraća u normalu dokle god svi mi sjedeći jedni pored drugih moramo imati maske na licu. Ključno je pitanje dokada. Nije uopće svejedno jesmo li mi lica koja mogu autentično i slobodno govoriti i reagirati bez da su im lica prikrivena ili smo mi lica koja su stalno nadzirana i opominjana jer ne nose masku na licu. Ako su se stvorili uvjeti da se više ne moramo testirati, ako su se stvorili uvjeti da možemo sjediti jedni pored drugih, krajnje je vrijeme da skinemo maske s lica. A pravo je pitanje zašto se to ne događa. Ne događa se zato da bi se nastavio nadzor i kontrola nad saborskim zastupnicama, da bi se nastavilo s visine opominjati saborske zastupnike ako nisu poslušni i ne drže masku na svojim licima, da bi ta ista lica bila što bezličnija i što manje poznata našim građanima, jer većinu vremena su to tek lica koja se nalaze ispod maske, i da bi se mi sami, pod jednim psihološkim pritiskom maske, onemogućili u slobodnom iznošenju svojih stavova, jer jednom kad se naučite djelovati, pa i s fizičkim ograničenjima, teško je vjerovati da to neće utjecati i na mentalne i verbalne procese u vašoj glavi i na vaš uopće rad u Saboru. Dakle, konačno skinimo maske, krajnje je vrijeme za to.